Prije neki dan sam postavio pitanje zašto grad Koprivnica ne organizira radove za opće dobro. Pa sam i postavio i gradu Koprivnici pitanje oko tih radova, što rade, koliko rade i tako dalje. I evo, 28.8., znači prije 3 dana, dobio sam odgovor. Koliko je na području grada Koprivnice radno sposobnih ili djelomično radno sposobnih samaca ili članova kućanstva primatelja zajamčene minimalne naknade? Dakle, to je bilo prvo pitanje koje sam postavio gradu i grad Koprivnica odgovara da ne vodi evidenciju o radno sposobnim ili djelomično radno sposobnim samcima, korisnicima zajamčene minimalne naknade, te radno sposobnim ili djelomično radno sposobnim članovima kućanstva korisnicima zajamčene minimalne naknade. Evidencija o istima vodi nadležni centar za socijalnu skrb Koprivnica, obzirom da je pravo na zajamčenu minimalnu naknadu pravo propisano zakonom o socijalnoj skrbi. Upućujemo vas da se za navedene informacije obratite Centru za socijalnu skrb Koprivnica. Dakle, kaže da grad Koprivnica ne vodi evidenciju o radno sposobnim ili djelomično radno sposobnim samcima, korisnicima zajamčene naknade i tako dalje. Grad Koprivnica ne vodi evidenciju. Dakle, pred sobom imam članak 39, stavak 6 Zakona o socijalnoj skrbi, koji kaže: Centar za socijalnu skrb dužan je jednom mjesečno dostavljati jedinici lokalne, odnosno područne regionalne samouprave podatke o radno sposobnim ili djelomično radno sposobnim samcima, korisnicima zajamčene minimalne naknade te radno sposobnim ili djelomično radno sposobnim članovima kućanstva koje je korisnik zajamčene minimalne naknade. Dakle, jel to mene sad grad Koprivnica želi praviti budalom? Ja nisam pitao oni vode evidenciju, nego sam pitao koliko je na području grada Koprivnice radno sposobnih ili djelomično radno sposobnih samaca ili članova kućanstva primatelja zajamčene minimalne naknade. Grad Koprivnica to zna. Jer mu Centar za socijalnu skrb jednom mjesečno dostavlja podatke o radno sposobnim ili djelomično radno sposobnim samcima korisnicima zajamčene minimalne naknade. Oni meni odgovaraju da ne vode evidenciju. Ja ih nisam ni pitao jel oni vode evidenciju, nego sam ih pitao koliko je. Oni iz podataka kojim Centar za socijalnu skrb dostavlja, moraju znati koliko je. Jer grad Koprivnica šalje pozive. I stavak 7 članka 39 zakona kaže da jedinice lokalne, odnosno područne samouprave, to jest u ovom slučaju grad Koprivnica, dužne su Centru za socijalnu skrb jednom mjesečno dostavljati podatke o korisnicima zajamčene minimalne naknade koji su pozvani, a nisu se odazvali sudjelovati u radovima za opće dobro. Dakle, grad Koprivnica ima tu evidenciju, a ne želi mi dostaviti. Zašto? Pa vrlo jednostavno. Zato da se ne vidi katastrofa ove tablice pod 3. No dobro, malo poslije te tablici. Koje radove za opće dobro organizira grad Koprivnica? Grad Koprivnica kao jedinica lokalne samouprave sukladno članku 39 Zakona o socijalnoj skrbi, a u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb, svake godine poziva radno sposobne ili djelomično radno sposobne samce ili članove kućanstva koji koriste pravo da zajamčenu minimalnu naknadu, odnosno pripadajući udio zajamčenoj minimalnoj naknadi, da se odazovu pozivu za sudjelovanje u radovima za opće dobro bez naknade. Ako nemaju evidenciju, a su sad tu pokušali na štos, pa kaže ne vodi evidenciju, ja ih nisam pitao da li vode evidenciju ili ne vode, nego sam ih pitao koliko na području grada Koprivnice ima radno sposobnih ili djelomično radno sposobnih. A oni mi to nisu htjeli odgovoriti. A sad kažu
da u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb, kako je predviđeno zakonom, da se odazovu pozivu na sudjelovanje bez naknade. Takvi poslovi koje korisnici zajamčene minimalne naknade obavljaju nemaju obilježje radnog odnosa. Isto tako, grad Koprivnica dostavlja podatke o korisnicima zajamčene minimalne naknade koji su se odazvali i sudjelovali u radovima za opće dobro, kao i podatke onima koji se iste nisu odazvali. U radovima za opće dobro korisnici zajamčene minimalne naknade mogu sudjelovati najmanje 30, a najviše 90 sati mjesečno. Naravno, sukladno stavku 5 članka 39. U skladu s navedenim, korisnici zajamčene minimalne naknade svake godine u gradu Koprivnice rade na području pomoćno-tehničkim poslovima te poslovima uređenja javnih površina grada Koprivnice. Navedenim radnicima grad Koprivnica osigurava radnu zaštitu odjeću te plaća osiguranje za vrijeme obavljanja poslova. Sad pazite ovako. Ja sam ih pitao koje radove za opće dobro organizira grad Koprivnica. I onda u toj kobasici na kraju kažu da oni rade na pomoćno-tehničkim poslovima te poslovima uređenja javnih površina grada Koprivnica. Dakle, grad Koprivnica nam je obrastao u ambroziji. Ljudi kašlju, kišu, suze im oči, crvene im oči, ne mogu otvarati prozore od peludi. A ovi kažu da rade na uređenju javnih površina grada Koprivnice. A javne površine nam nikad nisu bile neuređenije nego što su danas. No, sad dolazimo na treće pitanje. Koliko je osoba uključeno i koliko su sati odradili? Prema mjesecima sam pitao. I sad oni meni kažu. Ispod se nalazi tablica broja osoba po mjesecima i godinama koje su se odazvale pozivu. Pa kaže ovako. U 2016. godini, znači ukupno je odrađeno 8282 sata. Prema nekim podacima koji su bili javno objavljeni negdje 2015. godine, na području grada Koprivnice je bilo oko 250 osoba koje spadaju u ovu kategoriju. I znači od tih 250 osoba, tijekom 2016. godine maksimalno ih je u lipnju bilo 20 i 4 koji su se odazvali 2016. i ukupno su odradili 8282 sata. Znači ako 250 pomnožimo sa 12 mjeseci, to je jednako 2000 i koliko? 2500 i 2 puta 250 je 500, znači 3000 osoba se moglo odazvati ukupno. U 2016. godini odazvala se 101 osoba i odradila ukupno i oni su odradili ukupno 8282 sata. Što je ukupno 4,6% ako računamo da je svaka osoba koja je trebala raditi odrađivala po 60 sati mjesečno koliko je obavezna i puta 12 mjeseci, znači svaka od tih osoba kad se sve pomnoži, su trebale odraditi 180.000 sati. Znači, ako uzmemo medijan, ni najmanji broj sati, ni najveći broj sati, nego sredina od 60 sati, to je 180.000 sati u tijeku godine dana. I znači, 2016. godine odradili su 4,6%. 2017. godine, znači od mogućih 3000 osoba, kroz 12 mjeseci odazvalo se 90 i odradilo je 7020 sati, znači 3,9%.
2018. odazvalo se od mogućih 3000 osoba 44, s time da vidimo veljači ništa, kolovoz, rujan, listopad, studeni, prosinac ništa. I ukupno su odradili 2,2% od tih medijalnih sati. I 2019. godine u siječnju ništa, u veljači ništa, u ožujku ništa, u kolovozu ništa, u rujnu ništa, u listopadu ništa, u studenom ništa i u prosincu ništa. Ukupno 24 osobe od mogućih 3000 i odradili su 2160 sati, što je 1,2%. Dakle, grad nam je svaki ke godine sve neuređeniji. Ovdje imamo mogućnost da se odradi oko 180.000 sati tijekom godine, što je grad dužan organizirati. Međutim, evo, vidimo da se iz godine u godinu odrađuje sve manje. No sad, obzirom da mi nisu htjeli dati podatke koliko je ukupno ljudi po mjesecima svake godine, a što su dužni obavještavati i što im je dužan Centar za socijalnu skrb dostavljati, ne mogu reći da li je 2019. bilo 250 ljudi prosječno koji spadaju u tu kategoriju. Međutim, činjenica je da se je broj sati u odnosu na 2016. smanjio za skoro 4 puta. Skoro 4 puta. Iz toga vidimo na koji način grad Koprivnica funkcionira, da čak ni ono što je dužan raditi i što ima, znači, besplatne radne sate koje treba samo organizirati, i da se ostvarilo 100.000 sati, znači polovica, ajde, 40 sati da je svaki od tih radio mjesečno. 40 sati mjesečno je inače tjedna satnica. Znači, 1/4 radnog vremena prosječnog da su odradili, ja mislim da bi grad blistao. A grad nam je svakim danom u sve gore situaciji, nepokošen, obrastao. Ljudi se žale. A naravno, umjesto toga napokuju se nekakvi veliki projekti od kojih će rijetko tko imati kakve velike koristi. No sad, kad bi bio zločest, rekao bi da grad jednostavno ne želi svoje biračko tijelo uznemiravati s radovima za opće dobro. Lakše im je odneti par gajbi pijače pred izbore i na taj način rješavati. Iz svega ovoga moram još napomenuti jednu bitnu stvar. Zbog čega su ti radovi za opće dobro bitni? Naime, ljudi koji su radno sposobni, a sticajem životnih okolnosti došli su u takvu situaciju da moraju primati nekakvu, to se nekad zvala socijalna pomoć, sad se zove zajamčena minimalna naknada. Znači, nekakvi minimum s kojim oni mogu preživljavati. Dolaze u situaciju da su socijalno sve isključeniji i da su sve udaljeniji od tržišta rada. Ovim radovima za opće dobro na neki način se ljudima vraća njihovo dostojanstvo,
Znači, osjećaj da ono što su dobili nije milostinja, nego da su to na neki način odradili. Vraća im se i socijalizacija, jer nisu zatvoreni u četiri zida ili negdje u drugdje. I održavaju se radne navike, jer moraju se ustajati, moraju odlaziti na posao, nekakvi, nešto napraviti, vratiti se doma. A kroz ove radove za opće dobro može se spojiti i pučko otvoreno učilište. Mogu ti radovi za opće dobro prerasti i u cjeloživotno obrazovanje. I te ljude koji danas, eto, zbog raznih sticaja okolnosti životnih, ne mogu konkurirati na otvorenom tržištu rada, može se i kroz ove radove za opće dobro obučiti nekim poslovima dodatnim, omogućiti im određenu kvalifikaciju i na neki način može ih se dalje osposobiti da se jednog dana zaposle i da privređuju i ponovno postanu cijenjeni članovi našeg društva koji žive od svoga rada, a ne od milostinje. Međutim, vidimo da grad Koprivnica svake godine na tome radi sve manje, pa se u roku 4 godine smanjio broj radova takvih za 4 puta. Sa 4,6% sa 8.282 sata na 2.000, na 2.160 sati. Evo, toliko za sada od mene.